Mi smo krpići. Mi smo krpići. Rita, Alfred, Milu, Manu, Olga, Halalo. Krpeni krpići. Krpići. Rita, Alfred, Milu, Manu, Olga, Halalo. Mi smo krpići. Krpići. Djeca! Jutro sam tražila ogledalo i znate što sam našla? Reci nam, što? Svoju omiljenu Dudu! Sačuvala si svoju dudicu. Naravno, podsjeća me na mnoge događaje iz djetinjstva. Sjećaš se kad smo bile bebe? Sjećam se svega. Znaš da mi žirafe imamo jako dobro pamćenje. Ja se ne sjećam ni što sam jučer jela. Sjećam se da smo jednom bili baš ovdje. Svi smo imali pelene, a Alfred je imao i Dudu u ustima. I ja sam htjela tu Dudu i otišla sam do njega i ljubazno ga zamoliti da mi je daj. Dudu, hoću Dudu. Ne, moja Duda. Ti ne, Duda. Molim te, hoću Dudu. Ne, Duda. Ti začest. Afe dobaj, afe dobaj. Ne, Afed začest. Ako ne da Duda, Afed začest. To je po Afed, ti sladak. Hoću Dudu, o Dudu. Duda moja. Dudu, afe Dudu. Šališ se i još uvijek imaš tu dudicu. Da, sačuvala sam sve stvari iz djetinjstva. A zašto se ja ničega ne sjećam? Možda zato što si krava, a ne žirafa. Reci mi, kako sam bila kad sam bila mala? Pa, sjećam se da su nas jednom sve posjeli na klupicu u parku da nas slikaju. Spremni? Foto! Slika 1, slika 2, slika 3. Ne još! Mumu nespremna! Mumu u sredinu! Mumu, nemoj me kulati, Mumu, ne kulaj me. Ne, ja ne spremna! Mumu u sredinu! Ne dobro! Još jednu! Nema više. Gotovo. Još jednu! Baš sam bila plačljivica, zar ne? Plakala si za svaku sitnicu. Kad ti je nešto smetalo, jedino si znala plakati i plakati i plakati. Oj. Nastavi, hoću čuti još priča. Joj! Dobro. Čekaj da razmislim. Pa mogla bih ti ispričati kako je Alfred jednom pojeo čarapu ili kako je Olga uprljala svu svoju odjeću hranom i plakala 2 sata ili kako se Milo htio loptati, ali mu je lopta zapela na drvetu. Znam što ću ti ispričati. Stvarno je smiješno. Jednom smo bili na ljuljačkama i ja sam te gurala. Stalno si željela ići sve više i više. I više. I više. I Više, Rita! Više! još. Jače!
Ja se ne sjećam ničega. To je bilo tako zabavno. Kako je moguće da se ne sjećaš? Ljuljaj me malo, možda ću se nečega sjetiti. Dobro. Jače, Rita, ovaj put još jače. Gurni jače, Rita. Još i još.